Igrala se 53. minuta, Marković je započeo akciju, Čuže je bio na lijevoj strani, pogledao tko mu se nalazi u 16 metara, vidio nadirućeg Dinu Halilovića, koji je iz trka zabio glavom, nitko ga od riječkih branića nije ispratio. Inače, Dino Halilović je ušao već u 15. minuti utakmice umjesto ozlijeđenog Džire.